Upoznajte Jovana Joksimović, lice koje gledamo godinama, ali da li zaista znamo njenu pravu priču? Šta se krije iza osmijeha i sigurnog nastupa pred kamerama? I zašto upravo sada izgovara riječi pronašla sam pravu ljubav? Da li je tajna svadba bila skrivena od očiju javnosti s razlogom? U ovom videu ulazimo dublje nego ikad, otkrivajući emocije, odluke i trenutke koji su promijenili njen život. Spremite se za priču koja će vas povući od prve sekunde i ne pustiti do samog kraja. Nakon godina provedenih pod svjetlima reflektora, Jovana Joksimović konačno je odlučila otvoriti vrata svog privatnog života i podijeliti priču koja je dugo bila skrivena od očiju javnosti. Njeno priznanje, pronašla sam pravu ljubav, nije samo naslov, već uvod u događaje koji su oblikovali njezinu svakodnevicu, emotivno i profesionalno. Otkriće tajne svadbe izazvalo je lavinu reakcija, ali rijetko tko zna kolika je pažnja i diskrecija bila potrebna da se sve pripremi. Priča započinje u Beograd, gdje je Jovana odrasla u okruženju koje je cijenilo diskreciju i profesionalnost. Čak i dok je gradila svoju televizijsku karijeru, njezini najbliži prijatelji primijetili su sitne znakove da Jovana čuva nešto posebno, tajanstvene osmijehe dok razgovara o privatnim temama, nenadane kratke susrete s nekim koga je rijetko spominjala i diskretne, ali značajne detalje u objavama na društvenim mrežama koji su upućivali da se nešto veže i za njezin privatni život. U trenutku kada je odlučila da je pravo vrijeme da otkrije svoju tajnu, sve je bilo pažljivo planirano. Ceremonija je održana u intimnoj atmosferi, u Starogradskom dvorcu, mjestu koje je odabrala zbog njegove elegancije, ali i zbog osjećaja sigurnosti i privatnosti. Sam prostor, skriven od očiju medija, omogućio je da Jovana i njezin partner proslave svoj trenutak bez vanjskog pritiska, okruženi samo najbližim prijateljima i obitelji. Svaki detalj bio je odabran s pažnjom, od dekoracije koja odražava njezinu suptilnu sofisticiranost do glazbe koja je nosila posebna sjećanja iz njihovih ranijih zajedničkih trenutaka. Zanimljivo je da su prijatelji koji su prisustvovali događaju primijetili male, ali značajne gestove između Jovane i njezinog partnera. Pogledi koji su govorili više od riječi, tihe šale i osmijesi koji su otkrivali duboku povezanost, koju su dugo čuvali u privatnosti. Ovi sitni znakovi sada, retroaktivno, objašnjavaju mnoge nagovještaje koje su mediji i javnost možda previdjeli tijekom godina. Jovanina nenametljiva sreća, povremeni osmijeh dok je gledala u kameru, tiha radost u očima. Svi su bili pokazatelji da je njezino srce pronašlo svoj mir i sigurnost. Otkriće svadbe također je razotkrilo koliko je Jovana u svojoj karijeri uspijevala balansirati između profesionalnog uspjeha i osobnog života. Tijekom godina mnogi su primijetili njezinu sposobnost da ostane smirena i fokusirana čak i kada su događaji na televiziji bili napeti i zahtjevni. Tajna svadba pokazala je da je ta samokontrola bila rezultat dubokog razumijevanja vlastitih prioriteta i sposobnosti da privatno i profesionalno drži zasebne, ali skladne sfere života. Dodatni detalji koje su gosti otkrili kasnije obogatili su priču. Jovana je za svoju odjeću odabrala jednostavnu, ali elegantnu haljinu koja odražava njezinu osobnost. Cvijeće u tonovima pastelnih boja bilo je simbol njezine nježnosti i osjetljivosti, dok je torta za svadbu bila inspirirana starim porodičnim receptima, povezujući sadašnji trenutak s tradicijom i uspomenama koje su joj bile važne. Svaka odluka bila je svjesna, svaki detalj promišljen, što pokazuje koliko je pažnje posvetila da ovaj trenutak ostane intiman, ali i nezaboravan. U razgovorima koji su se odvijali kasnije, Jovana je priznala
da je skrivanje svadbe bila izazovna odluka. S jedne strane, postojala je želja da podijeli sreću s javnošću, a s druge strah da bi prevelika pažnja mogla narušiti privatnost i emotivnu stabilnost nje i njezinog partnera. Ta unutarnja borba i svjesna odluka da zadrži trenutak za sebe sada dodaju dublji sloj priči i objašnjavaju zašto su prethodni tragovi u njezinom ponašanju i javnim nastupima djelovali tajanstveno i nenametljivo. Također je zanimljivo primijetiti kako je ova odluka utjecala na njezinu interakciju s medijima. Jovana je postala još promišljenija u načinu na koji dijeli privatne informacije, birajući trenutke i sadržaj koji odražavaju njezinu autentičnost, ali istovremeno štiteći ono što je sveto i osobno. Taj balans između transparentnosti i diskrecije sada je prepoznat kao jedan od ključnih aspekata njezinog profesionalnog i osobnog uspjeha. Svi ovi detalji koje sada javnost otkriva stvaraju bogatu i emotivnu sliku Jovane Joksimović, kao žene koja je uspjela pronaći ravnotežu između ljubavi, privatnog života i profesionalnih ambicija. Priču koja je dugo bila skrivana, ali sada osvjetljava sve nijanse njezinog unutarnjeg svijeta i emocionalne snage. Kada govorimo o trenutku kada je Jovana Joksimović zaista postala prepoznatljivo ime i simbol profesionalnog uspjeha, važno je sagledati put koji je prethodio toj fazi. Njena karijera nije se razvijala preko noći. Svaki korak, svaka emisija i svaki intervju oblikovali su reputaciju žene koja zna balansirati između karijere i privatnog života, a istovremeno ostaje autentična i posvećena publici. U Beograd, gdje je Jovana započela svoje prve televizijske nastupe, primjećivali su se prvi znakovi njenog talenta i odlučnosti. Čak i u ranim fazama, kolege i mentori su primijetili njenu sposobnost da ostane mirna pod pritiskom i da uvijek postavi prava pitanja. Čak i kada su situacije bile napete ili zahtjevne. Ti momenti, koji se tada možda nisu činili značajnim, sada se mogu vidjeti kao ključne prekretnice koje su oblikovale njen profesionalni identitet. Prva veća prekretnica dogodila se kada je vodila emisiju koja je pratila političke i društvene događaje od regionalnog značaja. Njena sposobnost da prenese kompleksne informacije jasno i razumljivo publici donijela joj je prve značajne pohvale, a uskoro su stigle i nagrade za profesionalnost i doprinos televizijskom novinarstvu. Sjećanja iz tih dana govore o sitnim znakovima predosjećaja uspjeha. Jovana bi često zapisivala bilješke nakon emisija, analizirala reakcije gledalaca i tražila načine kako da unaprijedi komunikaciju i povezanost s publikom. U periodu kada je njena karijera počela rasti, pojavili su se prvi nagovještaji da će Jovana postati prepoznatljiva i van granica Srbije. Pozivi za intervjue na regionalnim kanalima, gostovanja u međunarodnim medijima i povećana medijska prisutnost bili su znakovi da njen profesionalni put vodi ka širem utjecaju. Ti događaji nisu bili samo profesionalni uspjesi. Oni su također gradili njen brend, stvarali povjerenje publike i jačali njenu reputaciju kao pouzdane i karizmatične voditeljice. Svi ovi koraci, koji se sada sagledavaju retrospektivno, pokazuju da trenutak kada je Jovana postala poznata nije bio slučajan. Svaka emisija, svaki intervju i svaki detalj pažnje koji je uložila u svoju karijeru doprinijeli su tome da publika osjeti njenu autentičnost i profesionalnu snagu. Znaci uspjeha koji su se tada pojavili, povećani broj gledatelja, pohvale kolega i prve nagrade, samo su nagovijestili ono što će kasnije postati jasno svima. Jovana Joksimović nije samo lice na televiziji. Ona je simbol profesionalizma, odlučnosti i karizme, koja je oblikovana godinama posvećenosti i predanog rada.
Iza kamere i reflektora život Jovana Joksimović otkriva potpuno drugačiju dimenziju. Svijet u kojem su obitelj, roditelji i djeca srce i oslonac. Jovana je odrasla u Beograd, okružena toplinom roditeljskog doma, ali i očekivanjima koja dolaze s odrastanjem u medijski orijentiranom okruženju. Njeni roditelji, iako diskretni, uvijek su bili prisutni kao moralna podrška, često primjećujući sitne znakove njezine ambicije i odlučnosti već u tinejdžerskim danima. Od rane mladosti Jovana je pokazivala sposobnost balansiranja između obaveza i vlastitih interesa. Njena majka bila je stup njezine emocionalne stabilnosti, a otac uzor u disciplini i upornosti. Sjećanja njenih bliskih prijatelja otkrivaju da je Jovana još u mladosti voljela posmatrati druge i učiti iz njihovih reakcija, sitnih gestova i odluka. Nešto što je kasnije oblikovalo njezin profesionalni pristup i način komunikacije. Kad je postala majka, ta uloga dodatno je oblikovala njezin karakter. Iako karijera zahtijeva mnogo vremena i putovanja, Jovana je uvijek nalazila način da ostane prisutna u životima svoje djece. U Novi Beograd, gdje je često provodila slobodne trenutke s obitelji. Razvila je rutine koje su omogućavale kvalitetno vrijeme s djecom. Od zajedničkih obroka do šetnji i igara, koje su jačale emocionalnu povezanost. Također, Jovana je svojim roditeljima uvijek pokazivala zahvalnost i pažnju. Mali, ali značajni znakovi, poput čestih telefonskih poziva ili zajedničkih večera, govore o trajnoj povezanosti i poštovanju koje održava kroz godine ako te ova priča dirnula. Ili si otkrio nešto što te natjeralo na razmišljanje, ili jednostavno želiš saznati više ovakvih priča. Nemoj to zadržavati samo za sebe. Podijeli ovaj video sa prijateljima, koji također cijene inspirativne i iskrene emocije. A ako to još nisi učinio, pretplati se na kanal i uključi obavijesti, kako ne bi propustio naredne priče koje te mogu iznenaditi, inspirirati, pa čak i promijeniti način na koji gledaš